Tajvan, zemlja računalnih čipova, letećih lampiona i jedne neobične kraljice. Taiwan, acá Formosa. Tajvan je otočna država u istočnoj Aziji, smještena između Kine, Japana i Filipina. Na Tajvanu živi više od 23 milijuna stanovnika, što ga čini jednom od najgušće naseljenih država svijeta. Glavni grad je Tajpej, moderno gospodarsko i kulturno središte zemlje, dok je službeni jezik mandarinski kineski. Službena valuta je novi tajvanski dolar. Iako površinom nije velik, Tajvan se danas ubraja među najrazvijenije države svijeta. Prije putovanja potrebno je ispuniti online prijavu, a nakon slijetanja graničnu kontrolu prošao sam vrlo brzo. Do centra Tajpeja odabrao sam ekspresni vlak koji me za oko 35 minuta dovezao do glavnog kolodvora. Karta je koštala oko 5 eura. Prijavu u hotel obavio sam na samoposlužnom uređaju, a noćenje me stajalo oko 50 eura. Nakon kraćeg odmora krenuo sam u prvu šetnju Tajpejem. Grad je djelovao mirno, uredno i vrlo dobro organizirano. Jedna od najpoznatijih prirodnih atrakcija Tajvana je geološki park Jelju, smješten oko sat vremena vožnje od Tajpeja. Ulaznica stoji oko 4 eura. U parku se nalazi 50-ak neobičnih kamenih formacija, a upravo mašta posjetitelja određuje na što će koja od njih podsjećati. Neke nalikuju gljivama, životinjama ili ljudskim likovima, a svatko u njima vidi nešto drugačije. Najpoznatija među njima je kraljičina glava, jedan od simbola Tajvana. Zbog prirodne erozije njezin vrat iz godine u godinu postaje sve tanji, pa stručnjaci redovito prate u kakvom se stanju nalazi ova jedinstvena stijena. Kažu da je za buđenje dovoljan samo jedan poljubac. Kraljičina glava čeka već jako dugo. Ako jedete u lokalnim restoranima, za svega 3 do 4 eura možete dobiti vrlo dobar obrok. Ja sam za ručak i veliku kavu platio oko 6 eura. Zapadnjački restorani osjetno su skuplji, pa je lokalna kuhinja puno bolji izbor ako želite dobro jesti, a pritom ne potrošiti mnogo novca. Na gotovo svakom uglu nalaze se trgovine poput 7-Elevena. Velika kava stoji oko 1,5 eura, a sendvič oko 1,6 eura. Takvih trgovina ima toliko da gotovo nikada ne morate dugo tražiti nešto za pojesti ili popiti. Tajvan ima i nekoliko zanimljivosti koje možda ne biste očekivali. Ovdje je nastao bubble tea, a zbog više od 400 vrsta leptira, otok se često naziva kraljevstvom leptira. A kada ulicama začujete Beethovenovu Für Elise, ne mora značiti da netko sluša klasičnu glazbu. Tom melodijom kamioni za odvoz otpada stanovnicima najavljuju svoj dolazak. Još jedno mjesto koje vrijedi posjetiti je gradić Shifen, poznat po tradicionalnom puštanju lampiona. Lampion stoji oko 7 eura, a prije puštanja svatko na njega napiše nekoliko riječi koje za njega imaju posebno značenje. Dok jedni puštaju lampione, čini se da još uvijek ima i onih koji puštaju dobru glazbu. Poseban je doživljaj vidjeti kako se sve odvija izravno na željezničkoj pruzi. Kada se začuje vlak, ljudi se mirno razmaknu, vlak prođe, a nekoliko minuta kasnije pruga ponovno postaje mjesto okupljanja. Nakon 10 minuta većina lampiona završi na okolnim stablima i u šumi. Kako bi priroda ostala čista, lokalni stanovnici ih skupljaju, a za svaki prikupljeni lampion dobivaju naknadu od države. Većinu stanovništva čine Han Kinezi, dok manji dio čine starosjedilački narodi, najstariji stanovnici otoka. Tajvan je poznat i po velikoj vjerskoj slobodi. Budizam, taoizam i tradicionalna kineska vjerovanja isprepliću se u svakodnevnom životu, a uz njih su prisutne kršćanske i druge vjerske zajednice. Upravo ta raznolikost jedna je od posebnosti tajvanskog društva. Tajvan se često povezuje s modernom tehnologijom, ali tradicija je i dalje važan dio svakodnevnog života. Dok sam šetao ulicama Tajpeja, naišao sam na skupinu izvođača u tradicionalnoj odjeći, koji su uz ritam velikih bubnjeva izvodili vještine s mačevima i kopljima. Bio je to prizor koji se nije baš uklapao među nebodere, ali možda ga je upravo zato bilo zanimljivo promatrati. Nekoliko mjesta i simbola posebno se povezuje s Tajvanom.
Među njima su Tajpej 101, stijena kraljičina glava, lampioni u Šifenu, tradicionalna čajna kuća u Džoufenu i brzi vlak koji povezuje sjever i jug otoka. Ponekad o nekoj zemlji više govore male stvari nego poznate znamenitosti. Na sigurnosnoj kontroli u zračnoj luci svaka plastična posuda ima svoj broj. Na peronima metroa jasno su označena mjesta na kojima putnici staju u red i čekaju dolazak vlaka. Zbog toga ulazak i izlazak putnika traje vrlo kratko. Semafori odbrojavaju koliko je vremena preostalo do promjene svjetla, što je posebno praktično za pješake. I još nešto što sam brzo primijetio. Na ulicama gotovo da nema koševa za smeće, a grad je unatoč tome izuzetno čist. Ovaj relativno mali otok danas je jedan od najvažnijih svjetskih centara visokih tehnologija. Taj uspjeh nije nastao preko noći. Država je desetljećima sustavno ulagala u obrazovanje, istraživanje i razvoj, prilagođavajući školstvo potrebama gospodarstva. Rezultat takve politike vidi se i danas. Tajvan je postao jedan od najvažnijih svjetskih centara proizvodnje računalnih čipova. Koliko je u tome uspješan, najbolje pokazuje podatak da se ovdje proizvodi više od 90% tehnološki najnaprednijih čipova na svijetu. No Tajvan nisu samo veliki gradovi i visoka tehnologija. Više od 2/3 otoka zauzima planinski krajolik, a najviši vrh, Jušan, uzdiže se na gotovo 4000 metara nadmorske visine. Na Tajvanu se nalazi više od 260 planinskih vrhova viših od 3000 metara. Na istočnoj obali planine se gotovo okomito spuštaju prema Tihom oceanu, pa između planinskih vrhova i mora na pojedinim mjestima ostaje tek uski obalni pojas. Drugačiju stranu Tajvana pokazuje gradić Džoufen, poznat po uskim ulicama, čajnim kućama i brojnim malim trgovinama. Vikendom su njegove ulice prepune posjetitelja, a na svakom koraku mogu se pronaći lokalni specijaliteti i slastice. A izgleda da ovdje možete pronaći i vina iz nekih krajeva svijeta iz kojih ih baš ne biste očekivali. Jedna od najpoznatijih građevina u Džoufenu je tradicionalna čajna kuća koju mnogi povezuju s animiranim filmom Spirited Away, iako ta povezanost nikada nije službeno potvrđena. A iznad Tajpeja dominira građevina koja je postala jedan od simbola cijelog Tajvana. Sa svojih 508 metara visine, Tajpej 101 od 2004. do 2010. godine bio je najviša zgrada na svijetu. Neboder ima 101 kat, po čemu je i dobio ime. Budući da se Tajvan nalazi na području čestih potresa i tajfuna, u unutrašnjosti zgrade ugrađen je golemi čelični uteg težak više od 600 tona. Njegova je zadaća smanjiti njihanje nebodera tijekom jakog vjetra ili potresa. Tajpej 101 nalazi se u najskupljem dijelu grada, gdje cijene nekretnina dosežu vrtoglave iznose. Za jedan luksuzni stan navodno je plaćeno čak 60 milijuna američkih dolara. Većina ljudi uz Tajvan će prvo pomisliti na računalne čipove ili Tajpej 101. Nakon ovog putovanja, meni će u sjećanju ostati i planinski krajolici, lampioni u Šifenu, uske uličice Džoufena i brojne male stvari koje ovu državu čine drugačijom. Jedna država više, jedna nepoznanica manje. Tajvan je bio predivan, idemo dalje. Koreja, južna.